Ja ostajem na ňom, ostajem na ňom. A ona je prilipa, ko draga mi vojka, i smatko želi. Želi nju. Ali mi je ne damo, jer ona je dio nas, i ostat ćemo tu, ostati tu. Hvaljen Isus i Marija. Dragi žitelji ovoga kraja, poštovani prijatelji i gosti, okupljeni danas u župnoj crkvi na Žitačama, cijenjeni gledatelji i slušatelji radiotelevizije Herceg Bosne, srdačno vas pozdravljam. Svi vi koji potječete iz ovih krajeva, a danas ste na zemlji dide svog, o kojoj je tako lijepo pjevala ženska klapa Drača, dobrodošli na predstavljanje knjige Klis Neretvica, župe Obri, Podhum Žitače i Solakova kula, autora Ivana Anđelića. Iznimna nam je radost što su s nama danas i pozdravljamo ih predsjednik Hrvatskog narodnog sabora dr. Dragan Čović s izaslanstvom. Dobrodošli! Ova knjiga je više od monografije. Ovo je knjiga o narodu i njegovoj zemlji, vjeri, povijesti i zajednici življenja s drugima. A trebala bi postati neka vrsta zavičajne Biblije ili, kako autor zapisa na prvim stranicama, za sve one koji potječu iz ovih krajeva, knjiga postanka. Molim vas, jednim pljeskom pozdravimo autora Ivana Anđelića. Svakako jedan od najzaslužnijih da je ova knjiga ugledala svjetlo dana je sin ovoga kraja, monsignor Pero Sudar, pomoćni biskup Vrhbosanski u Miru, a danas i jedan od predstavljača. O krucijalnom dijelu hrvatskoga naroda ovoga kraja govorit će i profesor dr. Fra Marko Karamatić. A s nama je danas i povjesničar profesor dr. Ivica Šarac. Da se ugodno osjećamo u ovome prekrasnom kraju, pobrinuo se naš domaćin, fra Ivica Karatović, župnik župe Podhum Žitače, kojega ću zamoliti da nam se obrati. Dragi prijatelji, sve vas od srca pozdravljam i čast mi je i zadovoljstvo kao domaćin sa svojim subratom Don Marinom da možemo nešto večeras lijepo vama predstaviti, to jest nešto ponijeti u svoj svakodnevni život sa ovoga mjesta Podhum Žitače, odnosno ovoga kraja Neretvice. Čast mi je i zadovoljstvo
sve vas pozdraviti. Lijepo se ugodno osjećajte. Nisam htio pisati posebne tekstove, jer svi smo dovoljno pisali i napisali, ali je lijepa riječ ovo. Dobro mi došli ovdje. Ugodno se osjećajte i čestitam biskupu Peri, našem sudaru, Ivanu Anđeliću i ekipi koji su se zaista potrudili da napišu jedno predivno, ja bih rekao, remek djelo o povijesti, kulturi i religiji ovoga kraja. Njima zahvaljujem što se potrudili, a vama svima koji ste došli, imat ćete šta prilistati. Nedavno sam bio u Dubrovniku i dao sam tu knjigu profesoru doktoru Josipu Sopti, gvardijanu i profesoru provincijalu donedavno Zadarske provincije. Prelistao je tu knjigu i kaže: Frajica, ne samo što je lijepa knjiga, vidite, nego i teška, a sad ću je proučavati. Pa evo, imat ćete priliku da proučavate, odnosno vidite što je Neretvica, a vama želim zaista dobrodošlicu i nemojte samo da bude ovom prilikom ova zgoda, nego uvijek dobrodošli u Neretvicu i ovu župu gdje želite se malo odmoriti i uživati u ljepoti, a možda dobijete još kakve inspiracije. Dobrodošli i svaka dobro. Hvala lijepa na dobrodošlici župniku fra Ivici Karatoviću. A naslovnicu monografije krasi fotografija krstionice starokršćanske bazilike u Barama, čiju gradnju možemo smjestiti u 4. ili 5. stoljeće. Ova bazilika znak je da su prapočeci kršćanstva na ovom prostoru puno stariji od budućih stanovnika koji će asimilacijom i novom kristijanizacijom u 8. i 9. stoljeću ostati kao trajan znak kontinuiteta iste vjere na ovome području. Prilikom otkopavanja temelji i zidovi bazilike su konzervirani. Zaslugom biskupa u miru Pere Sudara 2019. godine je izvršena temeljita konzervacija, a za obnovu temelja zaslužna je Zaklada za mudrost i plemenitost. Ova zaklada je i nakladnik monografije koja nam je najbolji primjer kako se voli svoj kraj. Ako nam nije doteklo mudrosti i umijeća da zajamčimo uvjete opstanka naraštajima koji dolaze, obveza nam je pomoći im da ga ne zaborave. I zašto se ne ponadati da ga se ne odreknu? Istaknuo je u proslovu nakladnik, zaljubljenik u rodni kraj i inicijator ovoga projekta, biskup Vrhbosanski u miru, Pero Sudar, kojega pozdravljam i prepuštam u riječ. Izvolite. Poštovani sudionici, ovog svečanog i za ovaj kraj usuđujem se reći vrlo važna čina predstavljanja ove zaista velebne monografije. Nemam nikakve potrebe isticati svoju duboku radost i ponos što sam i sam dionik ovog događaja. Ta radost i ponos su posve razumljivi i utemeljeni. Ljudi od struke će večeras i u nadolazećim vremenima dati svoju ocjenu o vrijednosti i važnosti ovog dijela za Hrvate i katolike, ali i druge, nažalost, sve malobrojnije stanovnike ovoga dijela zajedničke nam domovine Bosne i Hercegovine. Ja nisam osposobljen ani pozvan dati stručnu ocjenu ovoga dijela. K tome, i kad bih htio, ovom prigodom ne mogu i možda i ne želim biti objektivan. Meni je palo u zadaću da samo u naznakama napomenem razloge koji su prije nekoliko godina jednu grupicu zaljubljenika u ovaj kraj i njegovih dužnika potakli izradu i tiskanje monografije. Prikupljanje, kako ste već čuli, i izrada monografije povjerena je
ovdje nazočnome gospodinu Ivu Anđeliću, koji se u tom poslu okušao napisavši slične knjige o nekim župama, uključujući i onu u Konjicu. Ova vrsta knjiga o župama ili drugim sličnim ustanovama se piše prigodom neke okrugle obljetnice ili nekog drugog povoda. I nama je to bio jedan od poticaja. Ali ne za jednu, nego kako vidite za tri župe, to jest za cijeli ovaj Kliško-Neretvanski kraj. Naziv Neretvanski preuzimam iz starih franjevačkih ljetopisa, primjerice onoga biskupa Bogdanovića o Kreševskom samostanu, gdje on izričito navodi i kaže, citiram, Neretva je oznaka za dolinu Neretvice i za okolna brda. Završen citat. Što će reći? Za područje uz Neretvicu, od njezina ušća u Neretvu kod Konjica do njezina izvora ispod planine Zeca. Na tom području su smještene župe s čijim obljetnicama se nekako trebalo poklopiti i objavljivanje ove monografije. Naime, 100-godišnjica župe Obri, Ostrožac Obri, pala je 2019. 2020. župa Podhum Žitnjače je obilježila 200 godina postojanja, a 2021. se navršilo 155 godina od osnutka župe Solokove kule. Što zbog pandemije COVID, što zbog drugih okolnosti, izrada i izdavanje monografije je izišlo iz našeg planiranog vremenskog okvira. Ali hvala Bogu i svima koji su na tome sudjelovali, monografija će dospjeti u ruke svima koji je budu željeli imati, prije svih vama koji ste večeras htjeli sudjelovati u njezinom predstavljanju. No nisu obljetnice koje smo naveli bili jedini, a ni glavni razlog našoj želji da se objavi knjiga koja se s pravom može nazvati monografijom. Glavni naš razlog su zapravo ljudi koji su u rečenim župama u ovom nama dragom kraju kroz stoljeća mukotrpno živjeli i s puno ponosa i vjernosti sebe nesebično davali ovom kraju generacijama koje su podizale unatoč njegovoj škrtosti, ali nadahnjivani njegovom ljepotom i svojom ljubavlju prema njemu. O tim ljudima nitko nije vele pisao, ali vala ni govorio. Za njih se, kao i za sve stanovnike ove drage zemlje, može i treba reći da su se u svim teškoćama i životnim kušnjama hranili i hrabrili ljubavlju prema onome što su im preci teškom mukom sticali i u nasljeđe predavali. Oni su zavrijedili da se barem na papiru očuvaju tragovi njihove nepokoljebljive vjere u Boga, nepatvorene ljudskosti i ljubavi prema svome. Ništa manji razlog nastojanja da povijest ovog kraja bude zapisana s hrvatskim i katoličkim naglaskom je novaj naraštaj Klištana Neretljaka, koji je zbog raznih okolnosti došao do uvjerenja da im ovaj kraj više ne može ponuditi dostatne uvjete života. Monografija bi im mogla i nadati se hoće pomoći da ne zaborave starog kraja, kako će bojati se ubrzo zvati zavičaj i domovinu svojih predaka. Ljudska povijest, a povijest Bosne i Hercegovine i Klisa Neretvice i hrvatskog naroda u njoj naglašeno je protkana
izgonom i seljenjem. Zadnji rat je samo vrhunac i potvrda svemu što se ovim ljudima ciklički ponavljalo. Stoga je spremnost na odlazak iz kraja predaka u podrazi za ljudski govoreno boljim ljudskim uvjestima života ljudima bila i ostala tako svojstvena da je postala oznakom ljudskog bića. Neki će ustvrditi da smo se kao vrsta, zahvaljujući spremnosti seliti se i sposobnosti prilagoditi se novim krajevima i novim uvjetima i održali. Svemu rečenom unatoč, čvrsto vjerujem da nije moguće bez velikog gubitka, a u svjetlu vjere u Boga i bez grijeha posve ostaviti ili još gore zaboraviti vlastitu očevinu i zemlju svog porijekla. Monografija je Klišanima Neretljacima namijenjena kao zov i podsjećanje da su ih ovaj kraj i ova zemlja zadužili onim najvrijednijim, a to su njihovi životi. Kako se za život može odužiti drugačije nego darujući sam život ili bar njegov jedan dio? Neke istine valja reći i kada ih više nitko ne želi čuti i kada bole i same one koji ih izgovaraju. Neke povijesti valja napisati uz bojazan da ih nitko više ne želi ni čitati ni upoznati. Eto pravoga i zadnjega razloga želji da monografija o župama u Klisu Neretvice ugleda svjetlo dana. Stoga iskrena hvala tebi, dragi Ivo, što si se prihvatio ovog nimalo laka posla unatoč bremenu godina. Hvala i svima koji si ti u tvom poslu bili od pomoći. Hvala župniku Frajivici za večerašnje gostoprimstvo. Posebna hvala velečasnom župniku Marinu za pronalazak novčanih sredstava za izradu i tisak monografije, kao i za organizaciju ovog predstavljanja večeras. Bog bogato, kako to samo On zna i hoće, svima uzvratio. Živjeli i hvala vam. Oče biskupe, hvala lijepa vama, ne samo na ovim riječima, nego i svemu učinjenom vezanom za ovaj projekt, ali i svoj rodni kraj. Monografija koju danas predstavljamo kratka je povijest Klisa Neretvice o kojoj do sada nismo imali priliku ni od koga čuti niti iz čega učiti. Nada je inicijatora ovoga projekta da u mladima probudi ponos i potakne ih na privrženost svemu zašto su se njihovi preci hrabro borili. Monografija nam donosi sve ono što je značajno i valja znati o ovome dijelu zemlje, s naglaskom na ono hrvatsko i katoličko u njemu. Poslušajmo sada što nam ima kazati i sljedeći predstavljač, profesor dr. Framarko Karamatić. Izvolite. Dragi ljubitelji i poštovani ljubitelji knjige, srdačno vas sve pozdravljam. Ja, čim sam se susreo sa ovom knjigom Ive Anđelića, Klis Neretvica, prvo što mi je na um palo bila je misao o zavičaju i zavičajnosti i njezinu značenju za čovjeka na njegovom životnom putu. Knjiga daje zavičajne poticaje čovjeku ne samo ovdašnjem, nego općenitom, da se okrenu kraju gdje je rođen, gdje je odrastao, gdje je stjecao prve spoznaje, u svom malom okruženju, vremenom ga proširujući, gdje se susretao s prvim spoznajama o svijetu i prirodi, gledajući šume, livade, voćnjake, brežuljke, ravnice, potoke i rijeke, kuće, crkve i kapele, škole, groblja. Sve te slike su utkane u njegovo biće,
a to su korijeni njegove zavičajnosti. U tom nas pravcu upućuje knjiga Klis Neretvica. Možda se pomišlja, s obzirom na ubrzane mijene u svijetu, da duh zavičajnosti pripada prošlosti, jer da se čovjek utapa u svjetsko globalno selo kojemu životni tok određuju svjetski centri moći, te da je slika svijeta njegova djetinjstva i zavičajnog odrastanja nepovratno izgubljena. Vremenom se ipak otvaraju novi vidici koji daju naslutiti da u globalnom svijetu bez identiteta, čiji je početak u zavičaju, čovjek sam sebe više ne prepoznaje. Utopio se, postao bezličan, postao broj. Upravo u vremenima brzih promjena i velikog tehnološkog napretka čuvati svoju posebnost postalo je važnije nego prije. A to je moguće buđenjem i oživljavanjem zatomljenog zavičajnog svijeta i davajući mu pravu važnost. Voljeti zavičaj uči se od djetinjstva. Cijeneći svoje, znaće cijeniti tuđe. Znaće graditi pozitivan odnos prema drugome, a to je u okviru nesmiljene globalizacije odsudno u očuvanju osobnog, nacionalnog i vjerskog identiteta. Traganje za zavičajnim vrijednostima utemeljeno je na teoriji zavičajnog, nacionalnog i kulturnog identiteta koja ističe jezik, teritorij, prošlost, kulturu, religiju, umjetnost, tradiciju kao njegove glavne odrednice. Poticajno i inspirativno djeluje činjenica da je zavičajnost, na primjer u nekim školama u Hrvatskoj, Istra, uključena u izobrazbeni školski sustav gdje se kroz nastavu njeguju mjesne, duhovne i kulturne tradicije, a priređuju se i posebne manifestacije zavičajnosti. I za nas poučno. Stavljajući knjigu Ive Anđelića u kontekst važnosti zavičajnog pisanja, podsjetit ću na riječi Nobelovca Ive Andrića, koje je izrekao u razgovoru sa Ljubom Jandrićem 70. godina prošloga stoljeća. On kaže: "Moji fratri o kojima sam pisao, to su uglavnom svećenici iz triju srednjobosanskih manastira Kreševa, Fojnice i Kraljeve Sutjeske. Postojao je i fra Petar. Govorilo se Sretanko fra Petar. Kažu da je cijenio vođenje bilježaka i savjetovao mlade fratre poukom: zapiši, pa će i Bog pamtiti." Istog kuta gledam na ovu knjigu i autora koji je radio u duhu fra Petrove poruke o zapisivanju, donijevši zapise iz brojnih dokumenata o puku ovoga podneblja, čija je povijest u dugom vremenskom protoku obilježena uspjesima i neuspjesima, usponima i padovima, ali i sa mučnim zbivanjima. O tome govore događaje iz nedavne prošlosti, kada je stanovništvo ovoga kraja teško stradalo, kada su izgubljeni brojni životi i uništena imovina i potom rasulo se po svijetu. Kako vrijeme protječe, autor je zaključio da je pravi čas riječima oslikati duhovni i kulturni, tradicijski, društveni život ljudi ovoga kraja, sve to s jasnim ciljem omogućavanja cjelovitog pogleda na žitelje Klisa, Neretvice iz prošlosti i sadašnjosti. O tome svjedoči ova opsežna monografija na više od 700 stranica. Autor je zamislio obuhvatan pogled na ovaj kraj, ljude u njemu, počevši od ranog kršćanstva u kasnoj antici, doseljavanja Hrvata i njihove kristijanizacije, pa preko srednjega vijeka do naših dana. Nakon povijesnog društveno-političkog okvira, uključivši arheološke lokalitete, te stečke kao duhovno-kulturna znamenja, autor se posvetio središnjoj temi, a to su tri župe: Obri, Potkum Žitače i Solakova kula. Unutar tog tematskog okvira obuhvaćene su glavne značajke župa, povijest, statistika stanovništva, crkve, župne i filijalne, naseljena mjesta,
rodostolja župljana, groblja, grobljanske kapele, duhovni život, popis župnika i duhovnih zvanja. Obuhvaćene su sve strane života i djelovanja ljudi ovoga kraja, duhovnost u župi sa službenim i običajnim oblicima vjerskog života i sakralni prostori, umjetnost u službi vjeri. Na popisu su imena stradalnika u ratovima 20. stoljeća, što je svojevrstan spomenik svima koji su nasilno otrgnuti od svojih najbližih. Popisana su sva naselja triju župa s prezimenima rodova uz navod njihova prvog spomena u dokumentima. Također su opisane župne i filijalne crkve, kapele, groblja s grobljanskim kapelama kao i zvonici pejsažu, što izgleda posebnost ovoga kraja. Navedeni su pučki običaji u povodu najvećih svetkovina, Božića i Uskrsa, obiteljskih događanja, rođenja, krštenja, vjenčanja, pokopa. Pozornost je svraćena i stambenoj tradiciji, kućama u naseljima, s njima povezanim gospodarskim zgradama, kućnim obrtima, alatima. I to je bogata tradicijska narodna nošnja postala mahom u kućnoj radinosti, što je fotografski dokumentirano, a svoje mjesto našla je i lokalna glazbena tradicija. O prirodnim i geografskim obilježjima, o šumama i šumarstvu, te o mogućnostima rudarstva govore prilozi Snježane Muse, Dalibora Balijana i Alojza Filipovića. Nisu zaobiđene ni trgovina, ugostiteljstvo, turizam, zemljoradnja, stočarstvo, ukupna flora i fauna. Posebno poglavlje posvećeno je školstvu, počevši od vremena Austro-Ugarske, uz popis nastavnog osoblja, fotografske zapise svih školskih zgrada, o zdravstvu i mogućnostima zdravstvenih usluga donesene su osnovne informacije, a na koncu je donesena lista istaknutih osoba podrijetlom iz ovoga kraja. Iz ovog sažetog pregleda vidimo da je autor Ivo Anđelić do u pojedinosti pokrio sve aspekte života ljudi ovoga kraja, davši cjelovitu sliku bez ostatka. To pomalo se asocira uz svu nesavršenost usporedbe na pojavu u likovnoj umjetnosti pod nazivom horror vacui, strah od praznine, kakvi su primjerice zidovi i svodovi baroknih crkava i sl. Tako i na iscrtanoj slici ovoga kraja, donesenoj u knjizi, gotovo nema niti jedne relevantne zavičajne pojedinosti koja bi nedostajala. Stoga današnji susret i predstavljanje ove knjige vidim kao mali festival zavičajnosti. Knjiga je grafički besprijekorno uređena, bogato ilustrirana, vrlo kvalitetnim fotografijama po kojima vidimo seoske panorame, impresivne pejsaže, crkve, kapele, groblja, kuće, tradicijske nošnje. Fotografije potpisuje nekoliko vrsnih fotografa. I na kraju čestitam autoru, mom prijatelju Ivi Anđelicu na ovom dijelu monografiji ovoga kraja. Hvala lijepo. Fra Marko, iskreno vam hvala na sudjelovanju u današnjem predstavljanju. Pjesmom su nas uvele u program, a sada je vrijeme čuti ih ponovno. Dame, okupljene u klapu drača, izvešće nam jednu od najljepših domoljubnih pjesama. Dajem ti srce. Bog neka čuva moju Hrvatsku. Pjevat ću ti pjesmu, zemljo moja. Zemljo moja. Ova će ti pjesma reći sve. Rodila se sina, ko što davnina. Rađala sam
tobom u dobru i u zlu. Podijelit s tobom sreću i tugu. Bog neka čuva moju Hrvatsku. I nema sile da mi te uzme. Bog neka čuva moju Hrvatsku. Knjiga Klis Neretvica župe Obri, Podhum Žitače i Solakova kula puno je više od klasične monografije. Na 720 stranica s oko 400 izvrsnih fotografija, sinteza je svega onoga što ovaj prekrasan kraj ima ili je u svojoj dugoj i bogatoj povijesti imao. Kada je budete čitali, sigurna sam da će u vama probuditi emocije. Zasuzit će oko zbog onih bolnih trenutaka u prošlosti o kojima se na stranicama monografije prvi put progovara, ali će vam, što je i konačni cilj, donijeti nadu i optimizam za život dostojan čovjeka. Najbolje da nam više o svemu kaže naš sljedeći predstavljač, povjesničar i sveučilišni profesor Ivica Šarac. Izvolite. Hvala lijepa. Sve vas srdačno pozdravljam i zahvaljujem organizatoru na pozivu za sudjelovanje u današnjem programu, a posljedično i na prilici prvi put posjetiti ovaj dio Sjeverne Hercegovine. To što do sada nisam bio u ovoj župi, niti u ovoj sredini, naravno ne služi mi na čast, ali evo, s druge strane postoji i ona posebna draž upoznati neke krajeve najprije preko literature, pa pod još svježim dojmovima, vlastitim stopama prići licu mjesta i obuhvatiti golim okom ono što se prethodno vidjelo na fotografijama iz neke ilustrirane monografije poput ove koju danas predstavljamo. Čuli smo monografija u autorstvu gospodina Ivana Anđelića, obaseže 720 stranica, impresivna je formata i grafičke opreme, s većim brojem izvanredno urađenih fotografija, zemljovida i tabelarnih prikaza. Podijeljena je u 24 poglavlja, nejednakih opsegom, a raznolikih sadržajem, pa bi se moglo reći da ovo djelo gotovo na enciklopedijski način upoznaje čitatelja s prostorom i žiteljima Klisa Neretvice, prikazujući ga od najstarijih vremena do suvremenog doba. Kako i sam ističe u uvodnom tekstu, autoru je u prikupljanju podataka i u izradi ove voluminozne knjige pomoglo više suradnika i nekoliko za uža znanstvena područja specijaliziranih znanstvenika. No, po svemu je očito da posebna uloga i nemjerljiva zasluga pripada autoru i da je s njegove strane uložen ogroman trud u nastanku ovoga dijela. U središtu monografije povijest župa Obri, Podhum Žitače i Solakova kula. No, ona tematski i metodološki ide i izvan crkveno-povijesnih okvira i obuhvaća puno širi spektar međusobno neovisnih tema. Svako poglavlje se može konzumirati kao zasebna cjelina i dobar dio njih obrađuje ili dotiče područja nekoliko različitih znanstvenih disciplina s pomoću kojih su uz crkveno-povijesne i duhovne teme prikazane glavne zemljopisno-povijesne odrednice ovoga kraja, određeni segmenti kulturne i gospodarske povijesti, tradicijski običaj, etnografski elementi, školstvo i zdravstvo, ugostiteljstvo, turizam, trgovina,
voćarstvo i ribarstvo, rudna bogatstva te bogata flora i fauna ovoga područja, što u konačnici ovu monografiju ne čini samo prvom povijesnom knjigom o Klisu Neretvici, već i prvim kompendijem znanja i prikupljenih podataka o ovom prostoru i njegovu stanovništvu. Unatoč tematskoj raznovrsnosti, u podtekstu ove monografije čvrsto stoji činjenica da je ovdje kroz duga vremenska razdoblja i kroz različite povijesne epohe u kontinuitetu pulsirao život ljudi u različitim tipovima organiziranosti. U konkretnom slučaju govorimo o kontinuitetu kršćanskog načina života predaka danas preostalih članova Hrvatske katoličke zajednice. O tomu svjedoče brojna arheološka nalazišta, primjerice iskopine ranokršćanske bazilike na Barama, tragovi postojanja 15 srednjovjekovnih crkava na prostorima ovih triju župa, brojne srednjovjekovne nekropole, ali i srednjovjekovni gradovi kao što su Bokševac, Kruševac, Lis ili grad kod Bara. Neke dodatne tematske cjeline bi vjerojatno prenapregnule planirane gabarite ove knjige i moguće iziskivale još koji svezak, pa pretpostavljam da je to razlog što je izostavljen prikaz ovoga kraja u osmanskom razdoblju, a što mi se čini važnim kontekstom za spoznajne uvide u procese oblikovanja života, suživota i međusobnih odnosa hrvatsko-katoličke i bošnjačko-muslimanske zajednice u ovim krajevima. Ovi prostori su u prošlosti bili sjecišta različitih povijesno-kulturnih koordinatnih osi koje se zbog višestoljetnih dodira i iz prepletenosti obično naziva šavovima civilizacija i susretištem različitih kultura. U obradi pojedinih poglavlja autor se dotiče te teme i opisuje kako se u prošlosti odvijao svakodnevni život u jednoj takvoj višenacionalnoj i viševjerskoj sredini, kao što je primjerice bio stari Ostrožac, koji se od početne željezničke postaje s vremenom pretvorio u malo, urbano, multikulturalno naselje, čiji je daljni razvoj naglo prekinula izgradnja hidroakumulacije Jablaničkog jezera 1954. godine, kojom je potopljeno više sela i plodnih polja zajedno s Ostrošcem. Međuvjerski i međunacionalni odnosi mijenjali su se ovisno o povijesno-političkim okolnostima. U mirnodopskim vremenima često i rado isticano bogatstvo različitosti u jednom trenutku nekom nama teško uhvatljivom povijesnom logikom postaje prokletstvom različitosti, koje izbijanjem ratova eruptira mržnjom i nasiljem začudne razorne moći koja je u stanju uništiti tkivo jedne čitave zajednice s drukčijim identitetskim predznakom, kao što pokazuju primjeri u više sredina ove zemlje u proteklom ratu. Ovdje ćemo se kratko zadržati na tragediji Hrvatskog katoličkog puka Konjičkog kraja. Posebno mjesto stradanja ovdašnjih Hrvata stvarno i simbolički zauzima Trusina, u kojoj danas ne živi nitko od Hrvata. Temi zločina u Trusini autor je posvetio posebnu pozornost. Na više stranica rekonstruira događaj na temelju izrečenih presuda egzekutorima. Nastoji ga kontekstualizirati, otvara i neka važna pitanja s obzirom na to da se zločin nad Hrvatima u Trusini dogodio istoga dana kada i zločin nad Bošnjacima u Ahmićima, no ne upušta se u problematizaciju činjenice da je za jedan zločin presuđeno po zapovjednoj odgovornosti,
a za drugi nije. S pravom napominje da će trebati još dugo vremena da se utvrdi, kako piše, istina o Trusini, kada istraživačima budu dostupni arhivi svih uključenih strana u ratni sukob. Promatrane u nešto širem kontekstu, stvari su već sada prilično jasne. Ako se ima u vidu da je od predratnih 11.500 Hrvata u općini Konjic ostalo njih brojem 676, ili ako govorimo samo ove tri župe, da je od predratnih 4 do 5.000 sada tu samo 110 vjernika. Kada ovu monografiju primaknemo nešto bliže svjetlu ovih činjenica, onda ona poprimi i oblik ilustriranog spomenika, ili bolje reći znanstveno-stručnog spomenara, koji s obiljem prikupljenih i pohranjenih podataka svjedoči o nekim boljim prošlim vremenima, primjerice srednjovjekovnim, o ljepoti jednoga kraja, o postojanju jednoga naroda u njemu kojega je rat za teritorij i politika etnički čistoga prostora osudila na gubitak zemlje, a suvremena politika pseudograđanske države na gubitak identiteta. Hoće li se nekada u budućnosti javiti potreba za objavljivanjem neke potpuno nove monografije o prognanim i raseljenim Hrvatima Klisa Neretvice i njihovim potomcima, ili će ova monografija ostati dovoljno snažan podsjetnik da se unatoč svemu ne odriču rodnoga kraja i ne zaborave svoje korijene? To je teško sada reći. Kako god bude, ova monografija je već sada ispunila svoju svrhu. Sačuvala je za buduće naraštaje neizbrisive tragove postojanja Hrvata katolika u ovim krajevima. Autoru čestitam na ovoj prevažnoj monografiji, a svima vama zahvaljujem na pozornosti. Profesore Šarac, hvala vam lijepa. Vrijeme je sada čuti čovjeka kojemu je povjereno pisanje ove monografije. Nakon višegodišnjeg prikupljanja informacija, zahtjevnog rada, posvećenosti da se od zaborava otrgne pravo bogatstvo podataka triju župa, knjigu konačno predstavljamo na završetku Gospina mjeseca, a uoči svih svetih, svetkovine koja nam također kao i ova monografija progovara nadom. Autoru čestitam i pozivam ga da nam se obrati. Izvolite. Dragi prijatelji, uobičajeno je da autor kod predstavljanja svoje knjige se zahvali svima onima koji su mu pomogli u svim fazama njenog nastanka, prepuštajući čitateljima da sami ocjenje njenu vrijednost i autentičnost generalne poruke. Pa ipak, za bolje razumijevanje ću pokušati izložiti osnovnu koncepciju, ciljeve radi kojih je pisana. Ona je koncepcijski rađena drugačije od najvećeg broja sličnih župnih monografija iz više razloga. Upućena je prije svega župljanima ove tri župe koji rezidencijalno žive ovdje u veoma skromnom broju, a više prema onima koji od 1945. pa preko više valova iseljavanja, a naročito zbog suludog i nepotrebnog rata od 1992. do 1995. i u poraću žive u drugim dijelovima Bosne i Hercegovine, Republike Hrvatske, zemljama Europe, Australije, Sjedinjenih Država, sve do Novog Zelanda. Tamo su uglavnom potomci već u trećoj generaciji koji u obiteljima čuvaju trag fragmentarne priče o ovom kraju,
te malo imaju vjerodostojnih podataka o njemu, duhovnom i kršćanskom životu, povijesti, baštini, kulturi, običajima, prirodnim ljepotama, resursima za život i razvoj, klimi, flori, fauni i svemu onome što život znači. Župu poimam kao zajednicu vjernika koji živi s drugima, čije granice teritorija je utvrdila naša crkva u kanonskom postupku i koje se nužno ne poklapaju sa administrativnim granicama uređenja u državi i koji žive ukupan život pod vodstvom svog duhovnog pastira u duhu evanđelja, crkvene tradicije i baštine. Duhovni život je stoljećima gradio i izgradio posebne prepoznatljive oblike svjetovnog života, vidljivog u narodnoj nošnji, kulturi jela, glazbi, običajima od rođenja do smrti, te iznjedrio oblike visoke i pučke prepoznatljive kulture. Naravno, zbog toga što na prostorima župe žive i drugi, također kroz stoljeća se formirali pozitivni međuodnosi i prepoznatljiv amalgam zajedničkog života, stvarajući dijelove zajedničke pučke kulture i običaja, gdje smo i mi njima darovali dio naše kulture, a u isto vrijeme primili dio njihove. Knjiga obuhvaća čitavo područje ove tri župe koje imaju oko 300 kvadratnih kilometara, što je duplo veće od općine Kiseljak i Kriševo zajedno, isto sa veličinom općine Fojnica, općine Čapljina i Stolac, i nudi nevjerojatne prirodne resurse u vodama, šumarstvu, drvnoj industriji, rudarskim potencijalima, voćarstvu i industriji. Ovdje je po popisu iz 1991. godine živjelo ukupno 12.443 stanovnika, a od toga Hrvata katolika 4.039, a sada po procjeni ukupno nešto više od 2.000, a Hrvata katolika 106 po popisu uz blagoslov domaćinstava za sveta tri kralja 2023. Zbog mogućnosti održivog razvoja, a u nedostatku broja ljudi, logično je da knjiga na jednom mjestu prikaže elementa svega što kraj nudi i posveti pažnju vjerodostojnim podacima. Povijesni udio Hrvata u svim ovim aktivnostima je ogroman, pa smo posvetili ogromno vrijeme istraživanja kroz knjišku građu, državne arhive i arhiv Vrhovanske nadbiskupije. Te utvrdimo i navedemo imena Hrvata koji su radili u školstvu, zdravstvu, industriji, trgovini, ugostiteljstvu, kao i one koji su dali svoju obolu izgradnju i održavanju sakralnih objekata pod vodstvom svojih duhovnih pastira. U indeksu imena koji je dat na kraju knjige nalazi se preko 2000 osoba, htijući prikazati broj ne samo suhoparno statistički, već životno, imenom i prezimenom, a posebno naznačujući hrvatske katoličke rodove koji su živjeli u svakom naseljenom mjestu. Da bi podvukli ove činjenice i dali im snagu, promeli smo više od 30 dana na terenu zajedno sa Marinom Juricom, zaljubljenikom u fotografiju i računalnim programerom, koji je prvi put prešao preko visećeg mosta u Ostrocu i oduševio se ovim krajem. Izvršni urednik Tihomir Bekavić i ja smo obišli 84 naseljena mjesta, snimili kvalitetne fotografije fotoaparatom i dronom, sve crkve, sva sela, sva groblja, škole, ambulante, prirodne ljepote, proizvodne progone, narodne izvodne nošnje i drugo. Taj fundus od preko 1000 fotografija ćemo u digitalnoj formi uručiti na dar arhivu Vrhovosanske nadbiskupije i Franjevačkoj provinciji Bosni i Srebrnoj, jer znamo da jedna fotografija govori više od 1000 riječi. Knjiga je obogaćena sa 16 posebno izrađenih povijesnih i zemljopisnih karata, samo dolne klisa Neretve, u autorstvu Tomislava Kaniškog iz Leksikografskog zavoda Miroslav Krleža iz Zagreba. U povijesnom razdoblju kraja kršćanstvo mu je dalo poseban pečat, gdje je ubicirano i kartirano 16 crkava iz antičkog i srednjovjekovnog perioda, od kojih ističemo još uvijek dobro očuvane i konzervirane temelje bazilike na Barama, sa vanjskom krstionicom izvan obredno crkvenog prostora, narteksa, tako se zove to predvorje,
gdje su se uranjali uvod odrasli ljudi, katakumeni, građena u periodu 4. do 5. stoljeća, kada je kršćanstvo šireno iz Dalmacije prema unutrašnjosti. Potreba za tom vanjskom krstionicom će prestati kada su svi stanovnici obratili kršćanstvu, pa se krstila djeca. Stoga smo fotografiju te krstionice na barama stavili na naslovnu stranicu ove knjige. Romanizirano stanovništvo sa kršćanskom vjerom će dočekati propast Velikog Rimskog carstva, provelo nekršćana Tatara, Avara, Kelta, Gota i dočekali dolazak također nekršćana Slavena u 7. stoljeću. Slaveni će primiti kršćanstvo upravo ovdje, asimilirati se sa domiciljarnim stanovništvom i postupno kroz stoljeća formirati narod i svoju državu. Narodnu državu će uništiti navala Osmanlija. Kršćani će živjeti ovdje u svemaćem broju, pastorizirani iz samostana u Krešovu, zaustavljajući se broj na oko 400 vjernika i potajno držeći svoja liturgijska slavlja i običaje sve do polovine 18. stoljeća, kada se broj povećava. Tek početkom 19. stoljeća svećenici se vraćaju pothumu i djeluju od 1820. kao zvanična župa sa istim imenom, da bi se formirala od njih filijala pa župa Solovkova kula 1866. a 1919. od dijela iste župe formira se župa Obri koja i danas živi. Broj vjernika raste i po popisu iz 1991. će ih biti 4039. U ovom času broj vjernika je najmanji u postojanju kršćanstva na ovim prostorima u posljednjih 1500 godina. Želimo li da se ovdje ugasi katoličko i hrvatsko postojanje i gdje ćemo se samo spominjati kao civilizacija Maja i Inka u Južnoj Americi? Posljednji potpuno neopravdani rat je učinio da se naglo smanji broj ne samo Hrvata, katolika i opuste sela, već i drugih koji s njima živjeli i prijeti i slična sudbina. U razgovorima koje smo vodili obilazeći i snimajući naseljena mjesta i znamenitosti, razgovarali smo sa Bošnjacima i svi žele gledati u budućnost, pokušajući činiti što mogu da zacijele ratne rane svjesni kataklizme koja se dogodila kraju. Nema nikakvih razloga da ne pokušamo ponovni početak, ali on se neće desiti bez razvoja kraja u modernom smislu riječi, koji podrazumijeva infrastrukturu, zapošljavanja, kulturni i suvremeni život i komuniciranje. Opipljiva i izvjesna budućnost su šanse ovog kraja, a ona nije neostvariva budući da se nalazimo u Hercegovačko-neretvanskoj županiji, Federaciji Bosne i Hercegovine i državi Bosne i Hercegovine, koja će prije ili kasnije biti u Europskoj uniji. Budućnost može započeti sutra uz iskren i pošten dijalog sa većinskim narodom Bošnjacima, koje moramo uvjeriti da želimo biti samo ravnopravni i svi sa istim šansama u utakmici razvoja i kapitala. Radeći na velikom enciklopedijskom projektu Hrvatske enciklopedije Bosne i Hercegovine sa preko 180 najvećih znanstvenika, sklopio sam mnoga prijateljstva sa znanstvenicima te shvatio da samo timski rad može dati prepoznatljiva i trajna djela. Stoga sam zamolio profesora doktora Dalibora Balijana sa Šumarskog fakulteta u Sarajevu da obradi poglavlje šumarstva. Profesoricu doktoricu Snježanu Musu sa Sveučilištu Mostaru i Sarajevu, Tuzli i Ljubljani da uradi poglavlje geografije samo za područje ova tri župe i kreira zemljovide. Alojza Filipovića, diplomiranog inženjera rudarstva, da predstavi rudarske dosad nerealizirane mogućnosti mogućnost u rudarstvu. Etnomuzikologa profesora Miru Šilića da preuzme notne zapise pjesama i kola iz Klisa iz njegove ranije objavljenih radova. I Tihomira Bekavca, diplomiranog inženjera, da obradi područje industrije i silno im se, zaista im se silno zahvaljujem. Dugujem zahvalnost brojnim sugovornicima koji su mi prenosili svoja sjećanja, a naročito starom Franjevačkom ujaku, fra Gabrielu Tomiću i Noluki Brkoviću
župnicima župe, potom i žitače i sroka kula, koji su mi pismeno i osnovno pronosili sve što znaju o ovom kraju i čije misli sam djelomično ugradio ovo djelo. Moram istaći golemu pomoć koju mi je učinio don Ante Meštrović, izlučujući iz arhiva Vrhbosanske nadbiskupije preko 3000 dokumenata vezanih za ove tri župe i višu savjetnicu Državnom arhivu Bosne i Hercegovine Sandru Bilušić, koja je također izdvojila više od 1000 dokumenata. U pripremi knjige sa posebnom zahvalnošću ističem izvršnog urednika Tihomira Bujekavca, diplomira inženjera koji je obišao čitav teren, brinuo se o osiguranju brojnih dokumenata i pripremi teksta o industriji. Moram sa posebnom dozom poštovanja spomenuti Marina Juricu, fotografa i programera, koji je snimio sve što je lijepo i značajno u ovom kraju, fotoaparatom i dronom. Posebnu zaslugu i priznanje upućujem Borisu Jovanoviću, akademskom kiparu, profesoru i direktoru Srednje škole likovne umjetnosti Gabriela Jurića Mostara, i želio bih vjerovati budućem profesoru likovne akademije na Širokom Brijegu za izuzetno i nadahnuto likovno uređenje djela i koji na temelju loših starih fotografija umjetnički nastao čitav niz značajnih objekata i lokaliteta. Najveću zahvalnost dugujem mojoj višedecenijskoj suradnici u Hrvatskom likografskom institutu BiH Mari Šagulj, koja im predstavno označava kao koordinatorica projekta, te uporno kontaktirala osobe za priloge, fotografije, sudjelovala u odabiru onih koji će unijeti u knjigu, permanentno radila na računalnim izmjenama tekstova u smislu dorađene koncepcije, odnosno smanjenja obima, jer narasla građa je toliko se povećala obim knjige, pa je mogla biti prevelika što uređivačka koncepcija ne preporučuje. Valja s poštovanjem istaći prinos od Hrvatskoj katoličkoj narodnoj nošnji Klisak Neretice, mladog amaterskog etnologa Dejana Kreše, porijeklom iz Gostovića, koji je suautor poglavlja narodnoj nošnji. Srdačno se zahvaljujem našim župnicima, domaćinima, Frajevici Karatoviću, u čijoj najstarijoj župi održavamo ovu promociju, a posebno mladom svećeniku, župniku Obri i Sokova Kula, don Marinu Marću, koji je osigurao sredstva do troškovi predstavljanja djela i zajedno sa Svojivicom dio nad organizacijom ukupnog kulturnog događaja, koji je najveći u posljednjih 30 godina koji se održava na ovom lokalitetu. Na kraju, moram istaći najzaslužnijeg za ukupan projekat, a to je Masenje Pero Sudar, koji je večeras s nama. On je nakon izlaska knjiga o župama Konjici Glatvićevo, koji je posvetio proslome nazav i predložio da napiše monografiju njegove rodne župe Sokova Kula. Odgovorio sam mu da hoću samo zajedničku za sve tri župe ovog kraja, što je duševno prihvatio, pa smo konzultirali župnika koji su suglasili i započeli su projekat. Prihvatio se obaveze pronaženja financijskih sredstava za materijalne istraživačke poslove i tiskanje, što nije mali iznos. Uporodo je stalno zajedno sa mnom prati razvoj projekta i sam pisao priloge koje sam predlagao, pa je za ovu knjigu napisao proslov. Bez njega projekt bi se uopće teško pokrenuo u zemljišnjom obliku i bio bi skromniji u grafičko-likovnoj i tiskovnoj izvedi. Ono što me posebno raduje da je većina sudionika u projektu, kao autori, tako i autori fotografija i zemljovida, djelatnici na računarskim poslovima su se odrekli bilo kakve naknade, želeći dio svog vremena darovati u ovom kraju. Svima ljudski hvala. Zahvaljujem se svim našim medijima koji nas prate i nadam se da će javnosti pozitivno izvijestiti o ovom događaju u ovom obimu i rijetko u svom kraju. Svim nazočnim hvala na trudu da dođu na ovu kulturnu manifestaciju, žrtvujući svoje vrijeme da upoznaju sve vrijednosti ovog prelijepog, bogatog i atraktivnog kraja. Svim nazočnim predstavnicima našeg naroda u zakonodavnoj i izvršnoj vlasti svih razina u Bosni i Hercegovini srdačno se zahvaljujem sa željom da u svojim dugoročnim i kratkoročnim planovima razvoja znaju da postoji 300 kvadratnih kilometara teritorija naše zemlje, prebogatog resursima, ali bez ljudi i ekonomske moći, te da pokrenu kotač razvoja koji će najbolje liječiti rane zadivene u potpuno nepotrebnom ratu sa željom da ljudske odnose dovedu
na razinu najvećeg povjerenja koje smo slušali od naših starih. Na kraju bi se zahvalio predstavljačima i mislim da su prehvalili knjigu. Oni su, te pohvale pripadaju svim ovim suradnicima silnim koje sam ja ovdje pobrojao, a oni su zadivljeni krajem. Ovo je knjiga o kraju, a nije knjiga o autoru i autorstvu. I na kraju, našim vrijednim domaćinima bih htio uručiti ispred uže redakcije ovoga dijela dar. Domaćinu Ivici Karatoviću, umjetnička slika, rad našeg grafičkog urednika Borisa Jovanovića, Stara crkva u Podhumu. I našem dragom Don Marinu Mariću, motoru ove manifestacije, čovjeku koji je ostavio stotine sati da se priredi ova priredba, evo ovdje, daleko od ove ceste, koji je ispunio po mom i našem kriteriju sve kriterije izuzetnog organizatora i menadžera i svećenika. Hvala. Lijepo, veliku stvar ste učinili za ovaj kraj i njegove ljude. Hvala vam lijepa. Molim vas još jedan pljesak za našeg autora. A kako smo već i čuli, značajan doprinos realizaciji ovoga projekta dali su i župnici župa kojima je posvećena monografija. Fra Ivicu smo čuli na početku, a sada će nam se obratiti don Marin Marić, župnik župa Obri i Solakova kula. Dragi prijatelji i dobročinitelji, nije mi običaj držati papir ispred sebe, ali iskreno imam malo treme jer se nisam nadao da će ovo biti u ovolikom obimu. Volio bi više da nakon 3 dana sam nastavio s drugim stvarima koje sam započeo, ali poštujući volju biskupa, sada govorim. Čast mi je i zadovoljstvo primiti vas u ovom našem divnom mjestu, ovdje gdje sve govori i priča, šuti i plače, moli i odjekuje. Svjesni smo i vi i ja što je sve naša ova zemlja pretrpjela u nemirnim ratnim događajima. No ovo je naša zemlja, naša svetinja i za nas je, kako reče poznata hrvatska glazbena diva, uvijek ista. Dragulj s bezbroj boja, plemenita, čista, domovina je moja. I kad mraz je stisne, vrela krvne kola, za sve što nam je dala, što je s nama cvalo, da ti kažem hvala, bit će uvijek malo. Zato ljubimo svoju zemlju, uvijek i zauvijek, ma gdje god bili, ne zaboravljajmo svoje korijene, nego uvijek se sjetimo odakle dolazi naša krv. Naš biskup Pero, dobročinitelji, predstavnici hrvatskog naroda su dokaz svima nama koliko vrijedi voljeti rodnu grudu i svoj narod. Ova monografija je dar župama, dar je svima nama koji smo vezani za svoj narod i svoju vjeru. Zato, dragi prijatelji i gosti, živimo u zajedništvu i nadjačajmo skupa u ljubavi,
nemilu prošlost koja nas je rasula na sve strane. Dužan sam u ime organizatora zahvaliti se osobama i pojedincima koji su nam pomogli tiskati i pripremiti monografiju, ali i organizirati ovaj današnji dan. Mnoštvo je osoba koje su uključene u ovaj projekat od samog početka. Doduše, njihove uloge su se promijenile. Ja na njih nisam zaboravio. Vi vrlo dobro znate da ovakav kulturni događaj nije jednostavno u ovakvim uvjetima i ovdje organizirati. Od srca vam svima hvala. Izričem zahvalu za početak, zahvaliti se dobrome Bogu, a onda i sinu ovog kraja, monsignoru Peri. Hvala i predsjedniku Hrvatskog narodnog sabora, doktoru Draganu Čoviću. Izričem zahvalu i Središnjem državnom uredu za Hrvate izvan Republike Hrvatske na čelu s gospodinom Milasom. Hvala dobrom i plemenitom direktoru Elektroprivrede Hrvatske zajednice Herceg Bosne, dragi Bagi. Hvala uredu predsjednice Federacije Bosne i Hercegovine, gospođi Lidiji Bradari. Hvala predsjedatelju naroda, gospodinu Tomislavu Martinoviću, kako za podršku u ovom projektu, kao i na onim drugim koji su tek započeti i bit će kroz koju godinu vidljivi. Hvala ministrici prometa i komunikacije, gospođici Andrijani Katić. Hvala saborskom zastupniku u Republici Hrvatskoj, gospodinu Radoju Vidoviću. Hvala također direktoru Cesta Mostar, gospodinu Branku Bagi. Hvala vladama Hercegovačko-neretvanske županije, Zapadno-hercegovačke županije, Herceg-bosanske županije. Hvala Hrvatskoj pošti Mostar, HTR-onetu, Ministarstvu branitelja, kao i gradu Konjicu na čelu s gradonačelnikom. Hvala medijskim pokroviteljima, Radio Televiziji Herceg Bosne, Radio postaji Mir Međugorje, Večernjem listu Bosne i Hercegovine. Od srca hvala našoj voditeljici, gospođi Sanji Pehar, kao i divnoj Klapi Drača. Završio bih sa stihovima našeg pjevača u sve što ima Bosna i Hercegovina, i kamen, i krš, i masline, i planine, i more, i rijeke, i šume, i jezera. Uvjeren sam da ima i srce i dušu i plemenitost, što smo večeras dokazali. Živjeli, Bog neka vas čuva, a majka Božjeg proviđenja nek bdije nad našim narodom. Živjeli. Don Marine, hvala vam lijepa na ovim riječima i svemu učinjenom. Dakako, hvala još jednom predstavljačima, svima onima koji su uključeni u ovaj projekt, nadasve autoru. Hvala lijepa i svima vama koji ste došli danas ovdje, a naročito vama koji živite u ovome kraju. Ja vas molim još jedan pljesak za tih naših 110 osoba. A još nešto vrijedi svakako istaknuti danas. Kada budete čitali ovu monografiju, vidjet ćete da ona progovara i o značajnim osobama Klisa Neretvice. Jedan od njih svakako je i fra Slavko Topić. Uz sve što je radio, glazba je obilježila njegov život. Svome zavičaju posvetio je dio glazbenog stvaralaštva, a poznata nam je i njegova ljubav prema blaženoj djevici Mariji. Neposredno pred odlazak u vječnost, na jednom susretu u Barama koji je organizirao biskup Pero Sudar, u maloj crkvi je praizveo autorsku skladbu Majko Božjeg proviđenja. Ova duhovna elegija, kako je zapisano u monografiji, predaje nas Majci Božjega proviđenja kao
jedinoj nadi pred nestankom Hrvata katolika iz ovih naših krajeva. Trebalo bi je usvojiti kao zavjetnu pjesmu Hrvata katolika Klisa Neretvice i izvoditi je ne samo u našim crkvama, već i u svijetu gdje su nazočni ljudi ovoga kraja. Zbog njene ljepote i važnosti, program ćemo i mi danas završiti skladbom koja je odraz ponizne i svete duše njenoga autora, a dar je i zahvala svima vama, sinovima i kćerima kraja o kojemu progovara monografija koju smo danas predstavili. Premijerno nam je izvodi Klapa Drača. Hvala vam lijepa svima na dolasku i svako dobro neka vas prati.